Draga djeco, roditelji, mentori. Izuzetno nam je žao što ove godine natječaj Moja priča neće imati svoju svečanu promociju u našem prostoru u knjižnici i što vas nećemo sve ovdje ugostiti. Ali evo, nažalost, ova situacija sa COVID-19 prisilila nas je da vaše radove objavimo ovako online. Hvala svima što ste sudjelovali i posebno mi je drago što smo i ove godine dobili velik broj vaših radova, njih ukupno 83. U natječaju sudjelovale su svih 5 osnovnih škola sa 17 mentora. Prosudbena komisija u sastavu knjižničarki Katice Budić, Ivane Vlašić i Suzane Pomper vaše šifrirane radove sve je pregledala, pročitala i ocijenila. I tako odabrala 20 najboljih. 18 po razredima i 2 rada na temu rastanka, jedan iz viših razreda i jedan iz nižih razreda, koje nagrađuje zaklada Sandra Stojić. Zahvaljujemo se gradu Kutini koji je pokrovitelj ovog natjecanja i zakladi Sandra Stojić koja sponzorira radove nastale na temu rastanka. U nastavku ćete čuti sve radove koji su nagrađeni i zahvaljujemo se svim sudionicima i želimo vam, djeco, da ponovno pišete i da nam se i sljedeće godine javite na naš 14. natječaj, jer ovaj 13. je bio malo ipak neobičan. Bundeva u noći vještice. Bundeva je rasla u polju. Postala je svakim danom sve veća i veća i postala najveća bundeva u tom polju. Jedne noći došli su ljudi u polje. Bili su joj sve bliže i bliže, bundeva se jako uplašila. Onda su je ubrali i povezli u tačkama. Iskočila je iz tačaka i otkotrljala se u polje. Opet su je uzeli i stavili u tačke. Razmišljala je što će biti s njom. Dovezli su je do kuće. Ostavili su je na balkonu. Cijelu večer je gledala zvijezde i strahovala. Došla su djeca s tempirama i obojili su ju u crveno-crnu boju. Napravili su joj šeširić od slame i stavili joj na glavu. Svidio je se novi kostim. Shvatila je da ju pripremaju za noć vještice. Više nije bila prestrašena, nego ponosna. Vratili su ju u polje. Od umora je zaspala. Dok je spavala, životinje su joj dolazile i divile se njenom kostimu. Okružile su ju i počele plesati. Pjesma ju je probudila, pa je i ona zaplesala s njima. Dora Bublić, 2. B, Osnovna škola Vladimira Vidrića, Kutina. Mentor Sonja Markanović. Razredna gusjenica Lara Prpić, 2. B, Osnovna škola Vladimira Vidrića, Kutina. Mentor Sonja Markanović. Učenici 2. B razreda dogovorili su se da će napraviti gusjenicu od papira. Svatko je napravio jedan dio gusjenice. Na dijelove su napisali svoje ime. Sastavili su ju i stavili na pano. Ona ih je gledala svaki dan. Vidjela je kako su dolazili u razred s maskama i sjedali na svoja mjesta. Svi su dizali ruku i željeli pisati po bijeloj ploči. Izrađivali su lijepe likovne radove. Podonijelo su plesali zumbu. Jednog dana donijeli su jesenske plodove i složili vijenac od lišća jesenskih boja. Pisali su pisana slova, to im je jako dobro išlo. Pod matematikom su voljeli računati pomoću kartica. Pod odmorom su prali ruke i jeli u razredu. Jednog dana odlučili su napraviti još jednu gusjenicu. I nju su stavili na pano. Gusjenica je bila sretna jer noću nije bila sama, nego jer je imala prijateljicu. Pričale su kako su djeca dobra i vole ići u školu. Vole se družiti i učiti, vole svoju učiteljicu i ne žele online nastavu. Brzi puž. Živio je jedan puž na livadi pokraj šume. Zvali su ga Brzi. Bio je najbrži puž na cijeloj livadi. Bio je poštar po zanimanju. Svima je raznosio pakete, pozivnice i čestitke.
Svi su mu se radovali i čekali ga ispred kuće. Ponudili su ga sokom ili vodom. Zbog toga je bio pun energije. Jednog dana otišao je na neku nepoznatu livadu. Trebao je krstici dostaviti rođendansku pozivnicu. Tamo još nikada nije bio. Na toj su livadi živjele samo krtice. Nijedna nije htjela izići iz svoje rupe jer se boje sunca. Puž se zavukao u jednu rupu i tražio krticu. Rekla mu je put do rupe koja je 3 koraka dalje. Tamo je pronašao svoju krticu i dao joj je paket, pozivnicu. Puž se trebao vratiti kući, ali više nije imao snage. Krtica ga je pozvala da prenoći kod nje. Ujutro mu je dala doručak i pokazala mu je put do kuće. Sretno se vratio na livadu, opet je raznosio poštu. Danijel Horvat, 2. B razred, škola Vladimir Vidlić, mentor Sonja Markanović. Požar u mom selu. Jednog vrućeg ljetnog dana vozio sam se biciklom kroz selo. Bilo je toliko vruće da ni sam ne znam kako sam uspio nagovoriti mamu da me pusti biciklom da idem kod prijatelja. Obećao sam da ću pospremiti sobu, pa me vjerojatno zato pustila, a nije znala da sam se ja samo šalio. Dok sam se približavao kući moga prijatelja Marijana, ugledao sam crni gusti dim. Dim je dolazio iz susjedovog dvorišta. Svi su bili u kućama zbog velike vrućine i nitko nije primijetio da se zapalila garaža u susjedovom dvorištu u kojoj je bio benzin. Brzo sam otišao do Marijana i odmah smo pozvali vatrogasce, koji su brzo došli i spasili susjedovu kuću od požara i eksplozije. Svi su bili sretni i zahvalni što sam na vrijeme vidio dim i što smo zvali vatrogasce. Susjed nam je kupio puno čokolade i slatkiša, a ja sam bio sretan i ponosan što sam pomagao ljudima. Odlučio sam da ću biti vatrogasac kada narastem, da i ja mogu nekoga učiniti sretnim i spasiti mu kuću. Na kraju, kada sam došao kući, ipak sam morao pospremiti sobu, jer sa mojom majkom nema šale. Karlo Dulik, 3. razred. Zvijezda. Nekad davno živio je Marko koji je noću gledao zvijezde i davao mi imena. Jednom je tako ujutro pogledao kroz prozor i nije vidio niti jednu zvijezdu. Otišao je do mame i pitao je zašto na nebu nema zvijezda. Mama je rekla da je to zbog toga što je dan, a danju ne vidimo zvijezde. I tad je postavio isto pitanje i svima koje poznaje. Svi su mu odgovorili da se danju ne vidi zvijezde. Na kraju je još pitao djeda. Djede, zašto na nebu nema zvijezda? Djed mu je odgovorio, ako ih nema na nebu, možeš ih i zamisliti. Otrčao je brzo do balkona, pogledao gore u daljinu i vidio zvijezde, prave zvijezde. Odmah je počeo davati imena. Tada je shvatio da niti jednu zvijezdu nije nazvao posljednji. Uzeo je karton, izrezao zvijezdu, oboljao je u žuto i nazvao je Markova zvijezda. Bog svima, ja sam Borna Belfi i ovaj moj sastavak, prve 3 su najvažnije. Idem u 3. razred osnovne škole Banova Jaruga. Moja učiteljica se zove Olivera Kunđić i da krenemo. Prve 3 su najvažnije. Na početku sam mislio da su to sve same budalaštine i škola mi je bila bez veze. Bio sam uvjeren da će mi uništiti veselje. U
prvom razredu mi nije bilo lako. Htio sam sve učiti za trojku, kako ne bih bio ni najbolji, ni najgori. Ali mama se nije slagala s mojim planom. Svaki dan je pregledavala moju zadaću, iako je to učiteljičin posao. Pa su tako moje zadaće prolazile duplu kontrolu. Moraš tako svašta naučiti. U drugom razredu mi je bilo vrlo zanimljivo. Naučio sam što je štrajk i kako može biti dobar. Mi nismo išli u školu, a mama i učiteljica su dobile veću plaću za jedne žvake. Onda opet nismo išli u školu zbog te korone. I gledali smo učiteljicu Sanju na televiziji. Još smo morali pisati zadaću koje nam je slala naša učiteljica baš svaki dan. Ipak smo se na kraju morali vratiti u školu da nas učiteljica ispita tablicu množenja. Tad sam shvatio da su mi jako nedostajali prijatelji. Sad idem u 3. razred i još ne znam kakav će biti, ali sam siguran da ću do kraja super naučiti čitati, pisati i računati. Jer ako želim ostvariti svoj san, samo to mi i treba. To je sve od mog sastavka i pak! Ja sam Toma Romčević, idem u 4. razred u područnu školu Jamaricu. Moja učiteljica se zove Sanja Rašo-Čar i napisala sam jednu pjesmicu o jeseni. Jesen je došla u selo moje i ponijela kantice pune boje. Jesen je došla u selo moje i ponijela kantice pune boje. Boje su izmješane, smeđe, crvene, žute i zelene. Boje su obojale lišće na drveću, a vjetar ih nosi lepršavo po putiću. Gledam kako se mijenjaju boje dok lišće leprša kroz selo moje. Jesen je slika što voli boje i njoj sve boje dobro stoje. Jesen je pisac što pjesme kroji, najljepše stihove o prirodi stvori. Jesen je bajka koju priroda stvara, njenoj ljepoti zbilja nema para. Pozdrav svima. Ja sam Tena Matijević, idem u 4. razred u područnu školu Jamarice. Moja učiteljica zove se Sanja Rašo-Čar. Napisala sam jednu pjesmicu o jeseni. Jesen je došla u selo moje i ponijela kantice pune boje. Došla je jesen u selo moje i pokazala sve svoje boje. Obukla je šareni kaput i otjerala ljeto naput. Prekrasno nam ode ovo ljeto, moramo se s njim pozdraviti eto. U džepovima koji vise do podova, jesen nam donosi hrpu plodova. U šljiviku gdje smo brali šljive, sada rastu mlade gljive. Jutarnja magla i hladnoća stišće, mali jež za krevet sakuplja lišće. Donijela je jeseni vjetar i kišu, hladno je i pticama i malome mišu. Priroda čeka da jesen i zima prođu, pa da lastavice i rode opet dođu. Pozdrav svima! Jesen u srcu. Mnogi kažu da jesen ružna je i siva, ali meni je ona lijepa kao vila. Jabuke i kruške dozrijevaju tada, čak i kada jaka jesenja kiša pada. Hodam po lišćem, po sutoj cesti, nije mi hladno jer u toploj sam vesti. Medvjedi se spremaju na zimski san, lisice love zečeve cijeli dan. Jedan kestenje sa svojom tetom, dok jesen se pozdravlja s ljetom. Rastanak. I evo me u zadnjoj školskoj godini područne škole.
Za 8 mjeseci morat ću se rastati od učiteljice Snježane, prijatelja, brata, galame vrtićanaca, tete Ljerke. Biće to jako teško svima nama, ali mora se. Možda ću se rastati i od dobrih ocjena. Počeo sam paničariti. Biće toliko puno razlika. Tako sam se jako izderao da je mama odmah doletjela i upitala me: Josipe, jesi li dobro? Ja sam odgovorio: Jesam, mama, jesam. A što je onda bilo? Začudila se mama. Odgovorio sam: sve te promjene kad odem iz ove škole. Što ako ne budem imao prijatelja? Dobro, smiri se. To još nije ni došlo. Sigurno ćeš se snaći. Tješila me mama. Odgovorio sam joj ok, ali svejedno je nisam slušao. Pomislio sam da ću umjesto plastenika imati dvoranu, umjesto pšo imati ošo. Bit će nas puno više u razredu, više predmeta, više učitelja, škola će biti veća. Umjesto automobilom vozit ću se busom i tako dalje. Ima to svojih dobrih strana, ali i mana. Možda to ni ne bude tako loše. Možda će biti čak i zabavno. Možda upoznam i nove prijatelje. Možda će obroci biti ukusniji. Možda. Odlučio sam. Neću se više brinuti oko rastanka s područnom školom. Uživat ću u posljednjim trenucima u ovoj maloj školi u kojoj sam proveo 4 godine. 4 prekrasne godine. Zbogom, snovi moji. Kada sam bila mala, sanjala sam o tome da postanem spisateljica. No ta jedna noć bila je posebna. Ona noć koju nema svatko. Noć kada se sanjaju najveći snovi. Sanjala sam u prvom osnovne, kada sam tek počela sa svime time. Krenula sam sa pisanjem i pomogla mi je učiteljica. Tada sam i prvi put čula za moju priču. Bilo mi je otkriće. Odmah sam uzela olovku, gumicu i počela pisati. Ali kada počneš, ne prestaješ. Kao da to radim cijeli život, a bio mi je prvi put. Bilo je divno, onda došao je i kraj 4. razreda i znala sam da više neću imati potporu učiteljice. Jer učiteljica ostaje u 4. razredu, a ja idem stepenicu više. I uplašena i uzbuđena jer ne znam što me čeka dalje. Ali onda sam upoznala razrednicu, učiteljicu hrvatskog. Bila je sjajna, šalila se, pomagala mi je, nije se nikad ljutila, savjetovala me i strah je nestao. Uplovljavam u oblacima, 5. sam, ali idem dalje. Tako su razredi prolazili, došla je i srednja škola. I opet isto, novi učitelji, malo teže, ali ne odustajem od pisanja. Počela sam više čitati kako bi stekla pismenu čaroliju. Stvarno se divim ljudima koji tako lijepo pišu i to iz srca, a nikada iz glave. Znam kako je to. U tom snu bila je jedna šuma, puna snova. Točke i zarezi padali su iz grana, a na kraju vidjela sam knjigu. U toj knjizi nalazila se priča koju sam upravo ispričala. Ali to je bio samo san. Nisam vidjela srednju školu nikada, jer ja sam samo jedna malena petašica Iva. Ne želim više sanjati, jer znam da ovdje sam da to ispunim i hoću. Bog svima, ja sam Tara Neralić i ovo je moj sastavak za natjecanje Moja priča. Moja prva i nadam se zadnja jedinica u životu. Danas se dogodila tragedija. Dobila sam jedinicu. Sada ću se vratiti na početak i prisjetiti se kako se to dogodilo, iako se ja baš i ne bih htjela prisjećati na to. Bio je to jedan običan dan i skroz običan sat hrvatskog jezika. Pisali smo test, čitanje s razumijevanjem. To je ono kad čitaš, odgovaraš na pitanja i pokažeš kako razumiješ ono što si pročitao. Bila sam uvjerena da ću dobro napisati, da sam se čak s bratom kladila u 100 kuna kako će mi svi odgovori biti točni. Kada smo napisali test,
Trebali smo čekati tjedan dana na ocjenu. Dočekala sam i taj tjedan. Kada su došli rezultati, dobila sam neočekivanu ocjenu, 1. Uhvatila me panika i dobila sam simptome najgoreg mogućeg plaća. Tresla sam se, zacrvenila sam se i za kraj sam jako zaplakala. To mi je bilo najgore školsko iskustvo ikada. A što je najgore, ne mogu niti ispraviti. Jedina dobra stvar je da nisam izgubila okladu, jer ja sam imala sve točne odgovore, samo sam pobrkala brojeve na odgovorima. Moj točan odgovor na 3. pitanje bio je pod odgovorom 2, a na 4. pod odgovorom 3 i eto. Preskočen broj 2 i u e-imeniku jedna velika, ružna i tužna jedinica. Ne ponovilo se. Priča o guranju priča u mojoj glavi. Vani je oblačno i dosadno. Joj, jedva čekam svoj rođendan. Samo bih htjela dobiti Lego kockice Harry Potter. Sigurno ih neću dobiti. A tek Božić i snijeg. Joj, jedva čekam. Hoćemo li uopće imati goste za Novu godinu? Sigurno nećemo, zbog te korone. Zašto? Neću misliti na koronu. Mislit ću na družbu Perkržice. To mi je bila najdraža lektira. Bijeli jel mi baš nije bio nešto. Nije mi se svidio. Čekaj malo, možda mogu napisati cijelu priču o djevojčici koja se izgubila u pustinji, nestala kada se pustinjski mamljeni oteli i predala zlim oslicima s 3 noge, 4 glave. Ne, previše ludo. Sjećam se kada sam kao mala iskrenula nogu. To je jako boljelo. Neću misliti o tome. Mogu napisati priču o dječaku koji se zaljubio slona? Ne, to je čudno. Znam, o mladom paru koji ilegalno putuje kroz cijeli svijet s kobrama na glavi. Ne, to je opasno. Ili možda mogu napisati priču o svakim bemama koji imaju tijela robota i uništavaju cijeli svijet. To je previše brutalno. Ili vegetarijanci koji jede meso? Ne, opet čudno. Mogu napisati priču kako ja pričam o priči? Ne, komplicirano. Imam previše priče o glavi. Možda mogu napisati priču o čovjeku koji ima glavu anakonde, lastovske oči i svinjske nožice. To bi bilo dobro, no ne za priču. Zato je crtić priča o igračkama. Obožavam taj crtić, jedan mi je od najdražih. Uglavnom, vratimo se na priče. Što ću sada izmisliti? Znam. Izmislit ću priču o nožu s očima, nogama, rukama i mozgom genijalca na tijelu žirafe. Ma, to je previše. U moje se glavi stvarno guraju priče. I to lude. Prvi dan u maloj školi. Ne znam, možda sam imala 4. Ne, možda čak i 5 godina. Ne znam, bila sam jako mala. Sjećam se svojih najdražih igara, od skrivača do paljenja drveta povećalom, naravno sunčanim danima. Sjećam se čak i kada sam prvi put pala s rola. I joj, baš sam bila smutana. Dosta godina sam provela u jednom malome selu, Donja Zelina. Tamo sam provela veći dio djetinjstva. Imam jednu posebnu priču za vas, ali obećajte mi da mi se nećete smijati. Dobro, sad da ne razlačim, krenut ću na priču. Bio je to kišovi dan. Mama i ja išli smo na upise za malu školu koja se zvala Proljeće. Sve smo pokisle jer mama nije znala gdje je parkiralište. Joj, mama. Kada smo mokri ko miševi došli ispred vrata male škole, moje voditeljice su glasile 10 minuta, a sva sreća da je iznad vrata bio krov. Kada su voditeljice napokon došle, kada su otvorile vrata, čudno sam se osjećala. Ne znam je li bi bila sretna što me mama kasnije vodi na sladoled ili tužna zašto ću tu biti s nepoznatim ljudima. Zatim su naše mame i mi sjeli na urnebesno male stolice. Voditeljice su nam ljubazno pokazivale čega sve ima u vrtiću, a mi nismo smjeli ni prići tamo. Kao da je neka pandemija. Vikale su nam jedan po jedan, mislim, užas. Na tim malim stolicama su izgledale kao divovi. Plus, glasno urlanje u našim očima izgledale su kao veliki, glasni divovi. Ali najzanimljivije tek dolazi. Rekla sam na početku da sam imala 5 godina, a bila sam pravi pravcati cmizdravac. Gdje sam stala? Aha, na minijaturnim stolicama.
Klasne tete su nam pričale kako se naše mame moraju potpisati na neki listić. Ako to ne naprave, nećemo moći ići u malu školu. Tete su krenule dijeliti papire od početka reda malih stolica do kraja reda. Ja sam šapnula na mami da bih ja htjela primiti papir. Mislim da me nije čula. Kada su tete stigli do naših malih stolica, mama je uzela papir, a ja sam krenula plakati. Zašto? Pa zato jer nisam primila papir. Mama i voditeljice mislile su da plačem zato što danas ne kreće mala škola. Odlučila sam mi pokazati kako mala škola izgleda i koje su igračke tamo. Mislile su da su me tako smirile, a ja sam prestala plakati samo zato jer me mama kasnije ne bi odvela na sladoled. Tena Abramović, Osnovna škola Zvonimira Franka Kutina. Nemirno more. Usred noći budi me huk i mrmoranje mora. Ustajem i gledam kroz prozor. Ljutito more udara o gole stijene, a one mu prekose. Rugaju se moru stijene sive, gorostasne, oštre i teške. Pored njih nadvila se planina kao iz bajke. Kao naslikane u daljini promatra to uzbrkano more. Valovi se pjene, a bijela je meka pjenica dodiruje kamene i obalu pa šapće. Pričam priču o tome gdje je more sve bilo, kako nije svugdje kao ovdje plavo. Pričam i o bocama s ljubavnim porukama, pričam i o zalascima sunca. Odjednom sve utiša. Gledam tu ljepotu i osjećam se kao najlakše pero koje lepi zrakom. Miris lavande me opušta i tonem u najljepši san. Slikar. Halo? Halo? Ne čujem te. Ne čujem te više, gdje si? Vičem tvoje ime, ali tebe nigdje. Šapćem tvoje ime, ali tebe nigdje. Što se dogodilo? Više te ne čujem. Ne vidim. Nema te. Sada mogu samo tvoje i moje doživljaje sanjati i misliti. Pričati i pričati o tebi. Ti si onaj koji je bio pravedan, odan, dobar i pažljiv. Stavio bi svu sreću i radost na stranu i to za mene. Svaku riječ bi dobro proučio da bi bio siguran da me nećeš povrijediti njome. One tvoje riječi, brodovi, idemo li pecati? Idemo uz more gledati brodove i valove te ih crtati. Riječi su slikara. Jednoga dana dođeš i kažeš, uzmi papir, olovku i maštu. Izreci svu svoju ljutnju i sve svoje osjećaje nacrtaš. Nacrtaj ovdje jednu crtu, pa ovdje i ondje, tu i tamo. Obojaj ovaj dio, tu stvori malo mašta. I na kraju, na tom crtežu zaplovio je brod koji ide niz valove. Čista petica, rekao si. Sjećaš li se toga? Imala sam samo 5 godina. Kada si došao u moj grad, u Kutinu. Išli smo u galeriju i upoznali slikara koji se povezao s tobom. Jer ste bili slični. Kada ste pričali, ja sam slušala i uživala u osjećaju. U tom svijetu koji je nastao. Dogovorio si se s kutinskim slikarom da dođe jednom u tvoj grad, u Turanj. Da vidi tvoja, kako bih ja nazvala, remek djela. Kada je došao, tebe nije bilo. Nije te bilo na dogovorenome mjestu, u tvojoj galeriji. Kutinski slikar je čekao i čekao, ali se nisi pojavio. Pitao je ljude gdje si i zašto te nema, a oni nisu ništa odgovorili. Lutao je po mjestu, te susreo čovjeka ispred galerije kojim su curile suze niz obraza. Gledajući u slike, pitao je ponovno gdje je slikar. Nije više s nama. Kutinski slikar krene u Kutinu tužan i razočaran. Već je bila jesen i ja sam šetala Kutinom. Prepoznali smo se. Bio sam u Turnu, ali ga nisam vidio, reče slikar tužnim pogledom. Proletjele su mi tvoje riječi, moj najdraži slikare. Isplati se živit. Nekada se pitam, zašto treba izgubiti voljene ljude? Zašto se sve događa? Ne želimo ih izgubiti, ali ipak i želimo da se odmore i da budu sretni. Vide nas, mi njih ne, jer živimo sjećanja. Neki umjesto da iskoriste život i sve sretne trenutke koji će se dogoditi, trate sebe na prošlost i pate. A tko je to rekao? Tko je taj slikar? Jel on?
Čekaj, samo malo. Ja ti poručujem da mi nedostaješ. Najdraži moj djeda. Glava u oblacima. Zaklopila sam oči. Sve je crno. Odjednom vidim oblake. Oblake u nedogled. Shvatila sam da ja nisam u istom svijetu. Nisam tamo. Tamo gdje su ljudi puni mržnje jedni prema drugima. Ovdje je ljepše. Sviđa mi se. Mirno je. Ptice cvrkuću, a ja se divim prekrasnom pogledu. Vuče me. Odlazim sve dalje i dalje. Odlazim od svih briga i strahova. Odlazim među oblake. Ne bojim se ničega, niti svjetla, niti mraka, niti ljubavi, niti škole. Samo sam sretna. Preplavljuje me mir, bezbrižnost. Nikad se nisam osjećala lakše. Mislim da ću ostati ovdje. Zagrabim rukom po mekanom oblaku ispod mene. Poput snijega je, najmekšeg, najpahuljastijeg. Odlučim da ću načiniti Snjegovića i to me podsjeti na snježne jutra u mome dvorištu. Brat mi se prišuljao dok sam spavala i grudom mi dotaknuo gola stopala. Vrisnem i ugledam njegovo nasmijano lice. Vrijeme je za protunapad. Istrčimo van još tako u pidžami i grudamo se. Smijemo se. Uživamo u čarima igre i djetinjstva. Ljuta sam. Cijela kosa mi je puna snijega. Osjetim ga i u nosu i u ustima. Otiđem u kuću dignuta nosa. Nakon što me moj dosadni brat potpuno oborio na snježno tlo. Mama nas zove na doručak. Maštam o toplom kakao, ali ne želim doći dok me se brat ne ispriča. On to ne želi, već se samo glupavo smješka dok srče topli kakao. Da mu barem izađe na nos. Tata mi objašnjava kako durenje ne vodi nikuda, a ja razmišljam o tome kako ću danas ići na sanjkanje s prijateljima. Mama mi donosi šalicu kakao u sobu i snažno me zagrli. Kasnije se nisam više durila. Bratu sam podmetnula snijegu čizmu i to me razveselilo. Ostatak dana smo se naganjali i radili Snjegovića. Bila sam sretna, jako sretna. Zagledam se u to prostranstvo. Oblaci, nedostaje mi nešto. Nema nikoga osim mene i oblaka. Gdje su svi nestali? Nema prijatelja da se družimo, brata da se svađamo, tada da mi sve previše objašnjava. Nema ni mame da joj povjerim sve tajne. Mislila sam da te stvari ne volim, ali baš mi to nedostaje. Ne mogu ostati, moram se vratiti. Oblaci postaju sivi, više nije mirno. Gromovi pucaju, munje sjevaju. Ne, moram otići. Zatvorila sam oči, sve je crno. Probudila sam se u svom krevetu, kad je mama viknula da ću zakasniti u školu. A meni su u glavi samo oblaci. Ja sam Ema Šoštarić iz osnovne škole Vladimira Vidrića, a ovo je moja priča. Dejt, ali malo drugačiji. Pružio mi je ruku. Pa ti si ruksak, uzviknula sam. Kako je došlo do ovoga, ni ja vam ne mogu reći. Išli smo u kino, Ana i ja. Prije nego li je film počeo, zaključila sam da mi treba dečko. Ana je sjedila s desne strane, a nisam htjela da se netko nasadi s lijeve. Na sjedalo do nas stavila sam svoj ruksak i preko njega jaknu. Rodio se Šimek. Pogledate li ga iza, zbog kapuljače izgleda poprilično uvjerljivo. Počeo je film. Prvih pola sata nisam ništa čula, samo sam se isključila iz svega i pozorno gledala film. Onda smo se dohvatile čipsa. Žvakale smo ga kao da nam je zadnji. Čips po čips, komad po komad i nestalo ga je. Sve smo pojele, doduše same. Šimek je bio na dijeti. Dobra mu je ta dijeta, vidljivo je bio mršaviji. Sve je bilo u redu dok mi nije pružio ruku. Pa ti si ruksak, uskliknula sam u čudu. Kako je ta njegova ruka došla do mene? Vrlo jednostavno u stvari. Dok smo se Ana i ja smijale i izvodile razne grimase i geste za vrijeme filma, očito sam zapela za Šimekovu jaknu i pokvarila je ravnotežu. Prevrnula se na mene. Prvo rukav, ta ruka, a zatim je i ostatak jakne tresnuo na tlo. Stvarno sam se uplašila da je Šimek oživio. Ja ne bih imala ništa protiv, ali mislim da moj tata bi.
Podigla sam jaknu i nastavila gledati film. Neko je vrijeme bio mir, barem meni. Glumci u filmu nisu bile te sreće. Cijelo su vrijeme nešto radili. Glumci moraju glumiti, a mi se smijemo i gledamo ih. Osjećala sam komadić zlobe, ali nisam im se pridružila. Oni su glumci, rade svoj posao, a moje da ih gledam, zar ne? I kako bih mogla ostaviti Šimeka? Što bi mislio o meni? Došao je i kraj filma. Šimeku sam uzela posuđeno jaknu. Svojevoljno mi ju je dao u stvari. Koji je on džentlmen. Sve u svemu, dejt je dobro prošao. Ja sam našla dečka koji je izgubio i koji kilogram za vrijeme prvog dejta, a Ana se dobro ismijala taj dan. Mislim da je nekako i malo ljubomorna. Tko ne bi želio Šimeka za dečka? Nositi stvari bez prigovora, ne moraš ga hraniti, gdje ga ostaviš tamo ga i nađeš, bar u većini slučajeva. Neobičan dejt s neobičnim dečkom. Savršenstvo. Prašina je neumorno letjela na kasno poslijepodnevnim zrakama sunca u toj staroj sobi. U sobi u kojoj su drveća ponekad zaklanjala to sunce i u kojoj je pot škripao u svaki korak. Sjećanja su se prelijevala i izlazila iz svakog kuta, te se činilo kao da prošlost čeka taj slabi krhak trenutak sadašnjosti da je potpuno preuzme i stopi se s njom. Bila je to stara soba u staroj kući u starome selu, gdje je mir vječno vladao, gdje je i trava ostavljala taj slatki dojam uspjeha ni u čemu. Svaki huk vjetra ukazivao je na savršenstvo, ali naučala sam, ono ne postoji. Sama. Ako me pogledate, vidjet ćete osmijeh od uha do uha, zacrvenjeno lice od smijeha. Vidjet ćete osobu koja je puna sreće i radosti. Ali, ako pogledate dublje, vidjet ćete suze dijamantnog oceana kako polagano teku niz beživotno lice. Osobu koja se raspada i gubi nadu. Okrećena sam prijateljima, sve je savršeno, dišemo punim plućima, zajedno. Dok iza zastara, u tami, udišem po posljednji put, te umirem, sama.